Među ovogodišnjim pitanjima mature iz hrvatskog, maturante je dočekalo i ovo pitanje. Koji je cilj izvođenja tragedije? Pod A. Deus ex machina, pod B. Digresija, pod C. Invokacija ili pod D. Katarza? Točan odgovor je katarza. Najkraće rečeno, katarza jednostavno znači pročišćenje ili oslobođenje. Kada je riječ o tragediji, grčki filozof Aristotel je zagovarao pročišćenje osjećaja gledatelja putem straha i žaljenja, dok gleda u nesretan završetak predstave. Takvo razmišljanje o katarzi umjetno se zadržalo i do danas. Primjerice, ako danas gledate neki film s nasilnim scenama, pobornici katarze će reći da je gledanje nasilnih scena dobro, jer na taj način dobivamo zadovoljštinu zbog koje nećemo biti nasilni u stvarnom životu. Odnosno, proživljavamo katarzu te se pročišćujemo od želje da budemo nasilni. Zbog toga je ovo pitanje na ovogodišnjoj maturi bilo vrlo važno, jer nas podsjeća na jednu od uloga umjetnosti koja je vrlo korisna. Iskustvo različitih emocija i perspektiva bez šteta u stvarnom životu.